znam da su bili na Fjumari, dugo godina su stajali na Fjumari. On je u tom procesu dobio proces, moramo samo to reći, kao magnat, kao gradski mecena i da bi se osvetio na neki način, jer je riječ osveta je vrlo neugodna riječ, to smo ipak trebali jednog dana na neki način i potisnuti iz našeg uobičajenosti našeg života, ali evo, čovjek se poigrao i dao je jednom klesaru, jer po radu se vidi da je to radio klesar, ali dobar majstor, da je tih 13 lažnih svjedoka koji su lagali na sudu, da ih je okovjekovječio, da i ljudi vide da su bili lažljivci. Najzahtjevniji dio posla u ovom prostoru su zaista bili ovi Adamićevi svjedoci i njima smo posvetili veliku pažnju, jer smo desalinizaciju jedno 3 mjeseca i pol, ako se ne varam, ovdje vršili na licu mjesta, sa osvježavajućom vodom, neprestano osvježavajućom svježom vodom i na neki način smo ih, mogli bi reći, očistili. Na nekim mjestima gdje ovdje vidimo da je nešto malo bijelo, to sam normalno radio sa vapnom i sa ovim kamenom originalnom kamenom prašinom, tako da sam donekle malo obnovio neke situacije, međutim sad nažalost evo vidim da su im oči zacrvenjeni bojom, što je sudbina i naših spomenika i naše kulture.